Dobar večer svima. Dobrodošli u Europski dom. Dobro večer svima, dobrodošli ovdje u Europski dom. Ja sam Luka Mlinarić, moderator večerašnje tribine. Pozdravljam vas ispred udruge U ime obitelji koja organizira ovu tribinu o predsjedničkim izborima. Također i ispred građanske inicijative Narod odlučuje kao partnera u sklopu projekta In Demokracija kojeg sufinancira Grad Zagreb. Dakle, u sklopu tog projekta se i održava ova tribina. Odmah vezano s to napominjem da je kolegica Andreja poslala popisnu listu koja će proći do svakoga. Molimo vas da se u svrhe projekta zapišete kao sudionici ove tribine. Hvala vam naprijed. Evo još jednom dobrodošli na našu tribinu o predsjedničkim izborima. Danas ćemo kroz razgovor sa našim uvaženim gostima, koji ću sada ukratko predstaviti, prokomentirati dosadašnji tijek kampanje. Evo, čeka nas buran vikend, čekaju nas izbori u nedjelju, prvi krug, vidjet ćemo hoće li biti i drugoga u siječnju. O svemu tome danas će više komentirati oni koji o tome zaista puno toga, vjerujem, mogu i reći. Krenut ću od doktorice Željke Markić, koja je majka 4 sinova, doktorica medicine i uspješna poduzetnica, predsjednica je udruge U ime obitelji, inicijatorica referenduma o braku, zagovornica ljudskih i građanskih prava. Osim tog djelovanja ima bogato iskustvo u radu u medijima, kao radna izvjestiteljica, radila je na HRT-u, a nakon toga za BBC, NBC te RAI, a i kao urednica dnevnika i vijesti na Novoj TV. Također je radila i kao suradnica za Međunarodnu organizaciju za zaštitu ljudskih prava Human Rights Watch, a osnivačica je Hrvatske podružnice Međunarodne humanitarne organizacije Marijini obroci. Gospođo Markić, dobro večer. Dalje imamo doktora Ivu Banca, koji je magistrirao i doktorirao na sveučilištu Stanford, profesor je emeritus na sveučilištu Yale, gdje je od 1977. do 2009. predavao povijest istočne i jugoistočne Europe. Od 2008. godine redovit je profesor na odsjeku za povijest Filozofskog fakulteta sveučilišta u Zagrebu. Također je bivši ministar za zaštitu okoliša i prostornog uređenja u Vladi Republike Hrvatske i zastupnik u Hrvatskom saboru. Bio je i urednik časopisa East European Politics and Societies. Gospodine Banac, dobro večer. I naš sljedeći gost je dr. Anđelko Milardović, koji je diplomirao i magistrirao na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu, a doktorirao je na Fakultetu političkih nauka Sveučilišta u Beogradu. Od 1987. je u Institutu za migracije i narodnosti u Zagrebu u statusu znanstvenog savjetnika u trajnom zvanju, gdje se bavi istraživanjem migracijske politike i sociologijom stranaca u doba globalizacije. Utemeljitelj je Instituta za europske i globalizacijske studije, a na Fakultetu političkih znanosti Sveučilišta u Zagrebu 2006. godine izabran je u nastavno zvanje redovitog profesora iz područja politička teorija. Gospodine Milagović, dobro večer vam. Samo napomena našim govornicima da će koristiti ovaj bežeći mikrofon, dakle kada vam postavim pitanje, dodavat ćete jedno drugome taj mikrofon jer se bolje čuje nego na ove stolne. Evo, možemo polako krenuti s pitanjima. Dakle, kao što sam već napomenuo, predsjednička kampanja je sada već na svom vrhuncu, izbori su za nekoliko dana, a već zapravo i prije kampanje, a posebno tijekom nje, možemo reći da se iskristaliziralo nekoliko glavnih kandidata. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović traži novi mandat, bivši premijer bori se za poziciju čije je ovlasti doduše do nedavno osporavao. Prijeti im estradna zvijezda i poduzetnik s političkim i diplomatskim iskustvom, a relevantan postotak prema anketama ima i bivši sudac koji ima određenu potporu birača. Evo, prvo pitanje, vjerojatno i pomalo očekivano, jeste li gledali, jeste li pratili sinoćnje suočavanje svih predsjedničkih kandidata? Kako vas se to dojmilo ili nije dojmilo? Gospodin Milardović, možemo od vas. Dobro večer.
najprije se zahvaljujem organizatorima, onda mi je drago da sam u ovome povijesnom prostoru gdje su se vodile bitke za demokraciju od 89., 87., 8., 9. i tako dalje. I sad ću pokušati odgovoriti na pitanje. Dakle, predstavljanje ili, kako se to kaže na novohrvatskom debatu, nisam gledao. Sad ćete reći kako ja mogu komentirati nešto što nisam gledao. Ali sam slušao cijelu raspravu na Radio Splitu, jer sam bio jučer, bio sam u Splitu, a ja u kući u Splitu ne gledam televizor. Ne gledam TV program, hoću reći. Ovako, kako sam doživio cijelu tu priču. Dakle, ono što smo mi sinoć vidjeli je dio društva spektakla, ono što sam govorio. Dakle, jedna organizirana rasprava koja se doticala fragmentarno onog dijela ustavnih ovlasti predsjednika Republike u tematskom smislu, znači možda 4-5 tema je bilo obrađeno. To je ono esencijalno ili što se kaže ontološko-politički što smo mogli čitati. Na drugoj razini su bila svjetonazorska pitanja i ona su zasjedila po mojem sudu onaj dio koji bi se odnosio na ustavne ovlasti predsjednika Republike. Ne isključujem važnost i značenje svjetonazorskog i vrijednosti u politici, jer je ono bitno mjesto politike. A sad koliko je relevantno za obnašanje uloge predsjednika Republike, to je drugo pitanje. U svakom slučaju, svatko od tih kandidata je na ovoj prvoj razini možda djelomice ili skoro ništa nije govorio o programu. Tako da mi u biti ne znamo o čemu se raspravljamo. Na svjetonazorskoj razini to je druga priča. Akteri su na ovome, ako se uzme politički spektar, akteri sa radikalno lijevog spektra su iznosili jasne i razgovjetne stavove. Akter sa desnog spektra također jasne i razgovjetne stavove. Što se tiče ovih vodećih, mislim da je u ovih favorita, da sam se potpuno iznenadio sa Škorinim nastupom, jer se očekivalo nakon onog bombastičnog njegovog videa koji je uzdrmao javnost, da će njegov nastup biti uvjerljiviji, ali vidjeli smo da nije bio uvjerljiviji. Ja se sjećam ljetos kad je objavljen taj video i slušao sam tu cijelu priču opet na Radio Splitu. Znate kako se ponašao Radio Split? Nakon te objave meni se učinilo da su Talijani marširali u Split. Znači, on je proizveo jedan tip panike unutar političkog sustava i nesnalaženja jer se pojavio kao izazivač aktualne predsjednici, kandidatkinji za dobivanje drugoga mandata. Onda je dobro djelovao kroz cijelo ovo vrijeme preko novih medija, ali mi nije jasno kao u jednoj predstavi koja se zove debata sa 11 igrača, sa 11 kandidata, kako je on zakazao, a čovjek je cijelo vrijeme na estradi. Hoću reći da je cijela ova kampanja bi se mogla podijeliti na tri dijela. Dakle, prvi dio je ovaj uvodni ili zagrijavanje, gdje je Škoro izazvao pomutnju. Drugi ovaj dio do sučeljavanja je jedan dio koji jednostavno trebalo zaboraviti. Zašto bi trebalo zaboraviti? Zato što je po meni bila vrlo prljava kampanja. Igralo se stvarno sa najnižim strastima. I ne mogu shvatiti kako netko ko se natječe za ulogu predsjednika Republike da može uopće tako komunicirati. A kako može biti predsjednik Republike, kako može voditi državu na taj način na koji ima ako međusobno su se vrijeđali i međusobno su se ponižavali. Zar je trebalo potrošiti onda 10-15 milijuna
kuna, da bi mi slušali taj tip prepucavanja najniskih strasti, a da se pri tomu ne vodi rasprava o meritumu stvari. A meritum stvari su teme koje proizlaze iz Ustava Republike Hrvatske. Tih tema, ono što sam uspio dijagnosticirati, trebalo je biti i u predkampanji, u kampanji minimalno 5. Prva tema, ona koja se odnosi na stanje demokracije u Hrvatskoj, za koje stanje ja smatram da je demokracija u Hrvatskoj simulirana demokracija, da je trebalo progovoriti o vladavini prava, jer vladavina prava kao arena konsolidacije demokracije, nekonsolidirana arena, to su trebali recimo odabrati kao jednu temu, po meni, ja govorim po meni. Drugo, da su trebali odabrati onu temu koja se odnosi na vanjsku politiku, a treću temu na obrambenu politiku, temu koja se odnosi na pitanje sigurnosti, nacionalne sigurnosti. Predsjednica je to sinoć nešto rekla, pa je u jednom trenutku je zabila autogol. I naravno neizbježna tema, ono što čim se ja bavim 30 godina u Institutu za migracije, znanosti, je pitanje iseljavanja, zapravo pitanje demografije, pitanje migracija i tako dalje. Evo recimo, to je tih 5 tema. I možemo ovo što sam rekao sada testirati na način, zapravo usporediti zajednički ovih 5 tema sa onim što smo čuli i vidjeli. Koliko je ovo točno, koliko je što govorim. Dakle, nije se o tomu raspravljalo i moj, sad samo jedna rečenica da ne duljim. Moj dojam je da je cijela kampanja u biti dio društva zabave, dio društva spektakla i u većem dijelu nije imala veze sa temeljnim, sa temama koje se izvode iz Ustava Republike Hrvatske, odnosno iz nadležnosti. Jer oni su ulazili u polje vlade, obećavajući ovo i ono i tako dalje. Zna se točno što vlada radi, što radi predsjednik Republike, što radi Sabor, parlament i tako to. Evo, to je za početak. Hvala. Evo, može gospodin Banac, samo jedna napomena koju sam zaboravio na početku. Probajte ograničiti odgovore na 3 do 4 minute, imamo dosta pitanja pa da se stignemo proći. Ja ću biti nešto malo kraći. Naime, čini mi se da je profesor Miladović čuo mnogo više nego što sam ja vidio. Bio sam jednostavno zgrožen razinom takozvane rasprave. I nisam vidio doista niti jednog kandidata koji bi mogao biti predsjednik jedne države, nepristojne države. Dakle, to je jednostavno katastrofa koja ukazuje na to da u jednom procesu urušavanja ustanova u Hrvatskoj došao je red na najviše mjesto. I to je zabrinjavajuće. To je zabrinjavajuće i doista ne znam kako bi se to popravilo. Možemo govoriti o ustavnim ingerencijama, trodiobi vlasti i tako dalje, ali mi znamo da u izborima za predsjednika Republike zapravo se bira lider. A juče nije bilo lidera. Hrvatska traži lidera. Ona ga nema u ovom trenutku. I sve te rasprave govore također i o drugoj strani priče, a to je što je u glavama tih ljudi na HTV-u koji su nam mogli ponuditi ovakvu jednu lošu predstavu. Ko je izmislio ova pitanja koja su biti nerelevantna? Ko nije želio postaviti prava pitanja koja jesu unutar ingerencije predsjednika Republike? Na primjer, odnosi sa vrlo određenim stranim državama, što se potpuno zaobilazilo, reducirajući to samo na 2-3 susjeda. Tako da, mislim da na osnovi onog što smo čuli juče, mnogi će biti zatečeni i neće imati razloga uopće izići na izbor. Dakle, samo biračko tijelo se vodi u jednom bespomoćnom stanju. I to je vrlo opasno za demokraciju u Hrvatskoj, vrlo opasno za niz važnih odluka koje stoje pred nama i koje očito neće biti riješene ishodom ovih izbora. Evo, meni je jako drago da su kraj mene s ove dvije strane ova dva gospodina, da me niko neće
vikat na mene, jer zapisujem u moju bilježnicu isto šta ljudi govore mi. Nemojte koristiti šalaba. Ne, bilježila sam šta ste vi govorili, ali imam to pred sobom. Dakle, ja se slažem s ovim da je nivo rasprave, format koji je napunjen, da je to sve na neki način zbiljam, da tako kažem, ograničeno, ali istovremeno mi je jako drago da je do tog sučeljavanja došlo. Ja polazim od točke od premise da je naša dužnost izlaziti na izbore, da mi trebamo ljude motivirati da iziđu na izbore, da koriste svoje biračko pravo, upravo zato da se ne bi dogodilo ovo što je profesor Banac rekao, da se ljudi odriču onog malog utjecaja kojeg već imaju. U tim okolnostima mislim da je bilo dobro da smo mi imali priliku na jednom mjestu sve kandidate vidjeti i onda izravno ih gledajući i slušajući u tom zadanom, lošem okviru procijeniti tko je kakav na jedan izravniji način. O stanju demokracije i vladavini prava o kojem se trebalo razgovarati, možemo razgovarati gledajući iz ugla ove kampanje u kojoj u principu je bez još i tog minimalnog kontakta sa onima koji se predstavljaju, doista smo jedino izloženi različitim manipulacijama, medijski kontroliranim, čak i na društvenim mrežama prilično kontroliranim komunikacijskim tehnikama, umjetnim lažnim profilima, koji nam neke dižu, neke spuštaju. Jednima naglašavaju mane, drugima skrivaju mane. Jednima naglašavaju vrline, drugima skrivaju vrline. Tako da u tom kontekstu ipak mislim da je dobro bilo da je došlo do sučeljavanja i mislim da bi u buduće trebalo toga biti i više, da dobijemo izravniji, jasniji uvid u to što u stvari zastupaju oni koji nam se nude i kakve su njihove sposobnosti. Barem onoliko koliko možemo mi vidjeti u izravnoj debati. Slažem se s vama, ali kako stvari stoje? Kako su one posložene? To je što je rekao profesor Banov. Kako su one posložene? One su posložene tako da se stvara pričin demokratičnosti. Pričin u tom smislu da se rasprava stavlja na pozornicu, onda netko, tko je taj? Netko tko je sastavljao i smišljao pitanja, koji je organizirao pravila. On ima stvarno moć. Ovo su drugo igrači koji jednostavno postupaju ili po šalabahtaru, ili što im je PR rekao, ili što nešto znaju, i tako dalje. Ono što je bitno za stanje demokracije u Hrvatskoj je po meni narušena demokracija sa oligarhijskim političkim sustavom. Nitko od njih nije potegao, jer rijetki su potegnuli pitanje izborne reforme, jer je to važno pitanje, najvažnije. To je pitanje svih pitanja ukoliko mi hoćemo transformirati ovaj politički sustav, da on bude doista demokratski, a da ne bude oligarhijski sustav. Tko je to postavljao? Ja sam baš pratio preko radija raspravu. To pitanje su postavio Kola Kušić, se vidite ko postavlja to, Kola Kušić postavlja Ante Đapić, ali dva glavna igrača, znači Regina Del Mare, predsjednica, kraljica mora, ona ne postavlja to pitanje. Milanović ne postavlja to pitanje. A to je po meni najvažnije pitanje. I drugo, ovo što je rekao profesor Banac, nikada ja ovo nisam vidio, odnosno nismo mi vidjeli kako pratimo izbore, da se na ovaj način rušila institucija predsjednika Republike. Da su se oni na najgori mogući način, ono što je najgore kod čovjeka, u antropološkom smislu, u smislu političke antropologije, da se spustili na takve razine da mi moramo slušati te bljuvotine i prepucavanja i to platiti. I taj show da se plati 10 milijuna, 12 milijuna kuna. Tako da je sve skupa ovo do sada izgledalo, do ove točke sada izgleda kao, na primjer, to sam večeras rekao za Sarajevsko oslobođenje su zvali. Dakle, izgledalo je kao talent show, Glas Hrvatske. Možemo, kad ste spomenuli već instituciju predsjednika. Ona je uvijek bila
kako god, uvijek imala neki oblik sakralnosti. Imala je neki dignitet i tako dalje. A sad kad to srozavaju oni koji žele biti predsjednici, onda ja ne znam šta je to. Vojko V. reper bi rekao kako to? Sad ću tu stati. Hvala vam, evo možete mikrofon gospodinu Bancu. Pitanje za vas vezano upravo za instituciju predsjednika i ulogu zapravo predsjednika. Gospodin Milardović je rekao da se jako malo toga vrtilo jučer na sučeljavanju oko samih ovlasti predsjednika, ustavnih ovlasti, što on sve može, što on ne može. Kako vi gledate na ulogu i ovlasti predsjednika u Republici Hrvatskoj? Smatrate li zapravo da je nakon ukidanja polupredsjedničkog sustava predsjednik sveden na običnu simboličnu ulogu ili on može i mora biti ipak nešto više u hrvatskoj politici, društvu i zapravo i gospodarstvu i tako dalje u svim drugim aspektima? Promjene u Ustavu nakon Tuđmanove smrti naravno bile su smišljene na taj način da se ne ponovi Tuđman u onom smislu kako je opozicija vidjela Tuđmana. I naravno tu smo napravili veliku pogrešku jer ovaj sustav ne funkcionira. A odgovor na to šta predsjednik može, ovisi o predsjedniku. Mislim, Stipe Mesić je bio mnogo moćniji nego bilo ko je došao nakon njega. Zašto? Zato što je on imao čitav niz svojih komunikacija, veza, uporišta, tako da je mogao raditi stvari koje, recimo, Kolinda Grabar-Kitarović uopće nije radio. Pa ni Josipović do te mjere. Tako da vi ispunite prostor koji želite ispuniti, ali zato morate imati stanovite liderske sposobnosti. Tako da sam Ustav ne može ograničiti nekoga na toj funkciji, jer ta funkcija zapravo je na neki način funkcija učitelja, nekoga koji razmišlja i predstavlja Hrvatsku. Dakle, to ne može biti netko ko o Hrvatskoj zapravo ništa ne zna. Vi morate tumačiti najosnovnije stvari o tome što je bilo s nama kroz stoljeća i koji je posve nejasan u nizu ključnih stvari koje određuju budućnost hrvatskog naroda. Mislim, ako vi ne vidite gdje smo i kuda bismo trebali ići, onda to ne možete učiniti. Stipe Mesić ima jednu sasvim pogrešnu viziju toga, ali to ga nije sprečavalo da govori u ime tih pogrešnih njegovih zamisli i da u tom smislu bude vrlo učinkovit. Dakle, sve ovisi o pojedincu, sve ovisi o tome je li do te mjere spreman poduzeti neke procese, predvoditi neke procese i mislim zadovoljiti ono što hrvatski birači, hrvatski narod općenito u ovom trenutku nema, a to je jednog jasnog vodiča koji bi dao stanovite odgovore na uvjerljiv način, na način koji bi uspio riješiti niz javnih dilema. Hvala vam, gospođo Markić, vi ste nedavno na jednom televizijskom gostovanju izjavili kako priželjkujete da će birači u drugom krugu imati izbor između trenutne predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović i Miroslava Škore. Možete li malo pojasniti tu izjavu? Ali prije toga bi se nadovezala na profesora Banca, vezano za tu viziju koja je potrebna za budućnost, koju ne vidimo. I u stvari ja mislim da je toliko razgovora o predsjedniku Tuđmanu u stvari to pokazalo. Vi ste u jednom trenutku imali sve predsjedničke kandidate, sve koji su s njima povezani, koji su nam pričali o tome tko je za njih Franjo Tuđman. Dakle, mi 2019. razgovaramo o tome kako oni vide ulogu Franje Tuđmana u prošlosti. Umjesto da oni nama govore kako oni vide tu državu koju je Franjo Tuđman sa svima nama stvorio, kako oni vide budućnost te države. Dakle, umjesto da mi čujemo njihove planove, njihovu viziju. Ok, on je svoj posao odradio, on je svoje napravio, ono što je obećao to je izvršio. Dakle, mi to ne čujemo. I to ne čujemo u javnom prostoru, de facto ni od koga. To je dio koji smatram da je zabrinjavajući. Što se tiče toga što sam izjavila, ono što se meni čini iz pozicije i osobne, ali i zalaganja naše udruge, u tom neprekidnom ratu koji se otvorio, u kojem u stvari dezinformacije stalno smo slušali istu priču o tome kako je
desnica podijeljena, bratoubilački rat, uvijek svađe na desnici. A u jednom trenutku kad pogledaš 11 kandidata, ti u stvari vidiš da je većina kandidata u stvari na lijevoj strani spektra i da je u principu, uvjetno rečeno, ljevica itekako podijeljena i postoji velika zabrinutost oko toga na koji način će ovo sada glasanje utjecati na njihovog glavnog kandidata, a to je Milanović. I nekako mi se činilo da mi trebamo pokušati sagledati to iz jednog drugog kuta, a to je da bi bilo naravno da u državi koja ima između oko 75% stanovnika koji dijele jedan desni centar, to bi bio svjetonazor koji je referendum o braku egzaktno potvrdio, da bi bilo logično da ima dva kandidata koji idu prema upravo tom biračkom tijelu. Jako mi je bilo zanimljivo, jedna moja kolegica koja je novinarka mi je rekla da je to prokomentirala, tu mogućnost da se to dogodi, da imamo kakva god je situacija, kakvi god da su kandidati, ali da imamo u drugom krugu doista dva kandidata koji se obraćaju desnom, uvjetno desnom centru. Ona mi je rekla da jedan njen kolega koji je sam ljevičar je rekao da to nije moguće, da se to ne može dogoditi. Ma ne, pa to nije moguće. I da ga onda ona pitala, pa zašto to misliš? Ona je rekla, pa čekaj, onda ona rekla, pa za kog bi ja glasala? A što je s našom polovicom? Ona je rekla, pa treba provjeriti da li vi imate polovicu, da li tvoj svjetonazor, da je tvoje očekivanje od Hrvatske države, da li tvoja vizija ima polovicu. Dakle, meni se činilo da je dobro otvoriti tu temu i porazgovarati o toj mogućnosti. I da onda u konačnici, ja sam vječni optimist, da vidimo natjecanje tih koji se natječu za nas, za naše biračko tijelo, da vidimo njihovo natjecanje, da vidimo kako će izgledati ta konkurencija. Evo, to je bila moja ideja. Sad nešto ovo što je opet nije replika, nego samo da bude organizirana komunikacija, da bude življenje. Jedno mjesto koje je jako važno, opet proizlazi iz izvornih pravila, se proizvodi osjećaj velike moći predsjednika Republike, jer se izravno bira. Onda kad se izravno izabere, a raspravlja, nudi svoje, dakle, nudi teme, ima velike ponude, velika obećanja u skladu sa velikim očekivanjima i tom percepcijom o velikoj snazi izvedenoj iz izravnog izbora. Onda kad se zastavi spuste, onda se suoči sa pravilima ustavnim i u tom smislu se ništa ne dovodi. Ja sam ovo ljeto uspoređivao ovu kampanju sa dramom Samuela Becketa, sad će Bože svaki čas u očekivanju Godova. Mi svi nešto čekamo da će se pojaviti neki Godov, neki lider i onda se pojavi ova ekipa što smo je, vi ste gledali, a ja sam je poslušao, ne slušao, nego poslušao. I priča završava ovako na kraju ovog ljeta sam ponovo čitao Becketa. Kada Estragon i Vladimir razgovaraju ispod drva, kaže šta čekamo? A šta čekam? A lipi moji, čekamo Godova, a šta ako se ne pojavi, a kaže onda ćemo se opisiti. Odmah nastavno na to što ste spomenuli, mislite li da predsjednika treba birati u Saboru? Na primjer, Zoran Milanović je to predlagao kada je bio premijer. Pa dobro, ako mi imamo neku onomatopeju od kancelarskog političkog sustava, ako vidimo da ovo ne valja, a stvarno ne valja, pa treba nešto, ako nešto valja, treba reći kategorički valja, ne valja. A ovo stvarno ne valja. Dakle, ako imamo nešto što je vrlo slično kancelarskom sustavu, jer ja Njemačko poznajem, sam bio na ovim postdoktorskim studijima, odnosno na studijskim boravcima i znam dosta toga. Znači, ako se on u germanskim zemljama bira na izravan način, a mi ponašamo kancelarski sustav parlamentarne demokracije, ne vidim razloga ako nešto ne valja da probamo s tim. Ili, to je model A, ili vrati se na poluprezidencijalni sustav francuskog tipa. Ili, ako ni to ne valja, ajmo na čisti prezidencijalni sustav američkog tipa. Ali ovo stanje je neodrživo. Ovo je, znate koje je stanje? Ovo se stanje može usporediti, po meni, to godinama govorim, razmišljam, može se usporediti samo sa mišolovkom. Ovo je
ovo je talačka situacija. Talačka situacija je nastala kao proizvod ovakvih izvornih pravila. Jer su ona zacementirala oligarhiju. Ja sam 5 godina gore u mom zamku u Nacionalnoj sveučilišnoj na 4. katu bavim temom koja se zove simulacija demokracije i odlučio sam ove godine je objaviti. Objavit ću knjigu pod naslovom Simulacija demokracije. Kopši bi rekla, sad ću da rasturim sve. Tako. Gospodine Banac, vi ste prije europskih izbora, dakle još tamo u ožujku travnju, izjavili zapravo da ne vidite politički potencijal u gospodinu Kolobušiću. On je osvojio mandat u Europskom parlamentu i čini se prema anketama barem da ima nekakvu potporu u biračkom tijelu. Međutim, njegov program kao da nedostaje, kao da nema te komunikacije i prezentacije prema javnosti koji se možda očekuje. Što vi mislite sad, ima li on zapravo nekakav potencijal, nekakvu snagu u biračkom tijelu ili on tek prolazno zapravo pojava na političkoj sceni? On je nešto prolazno i na svim predsjedničkim izborima uvijek imate neko novo lice koje uzme priličan broj glasova, recimo 10 do čak 15, tako. I on nema program. On se usmjerio prema nekim javnim problemima, dao je neke svoje odgovore, ali juče ja sam vidio samo mahanje rukama. To me boli od svih drugih koji su bili na onom podiju i to je to. On nema programa. Ali nije problem u tome. Nitko od njih nije imao programa, osim eventualno ovi ljudi koji još uvijek spominju riječ sitno-buržujski, recimo, što nismo čuli barem jedno 30 godina. Oni imaju program, ali ovi drugi nisu imali nikakav program. Tako da, problem ovih izbora, možda više nego bilo kojih prethodnih, je u tome da nedostaje program, što znači da nedostaje politika. Ovo je utrka u imidžu. Ko je ljepši, ko je duhovitiji, ko može ovo. Dakle, nešto što ne bi trebalo biti predmet. Ali moram reći da to nije jedinstveno, jer nažalost to je svjetski trend, što je rezultat, naravno, svih ovih elektroničnih pomagala koje danas imamo, koje jednostavno relativiziraju sve, a posebno politiku. Globalni problem koji nam je dao ljude koji nikad nisu smjeli biti na vodećim mjestima. Uredite današnje vodstvo raznih izuzetno važnih država u Europi, u Sjevernoj Americi i usporedite ih s ljudima koji su vodili te zemlje prije recimo jedno 40 ili 50 godina, pa ćete vidjeti u čemu je razlika. Super, ovo sve super, samo kratko. Ovo što smo vidjeli, to se zove, ako to što je rekao profesor Banac, ovo se zove politika imidža. Ima jedna knjiga američkog jednog povjesničara, profesor zna normalno, mislim da se zove Devil Bronstein ili Bronstein. Knjiga se zove Image, A Guide to Pseudo-Events in America. Knjiga je klasični prinos razumijevanju proizvodnje pseudo-događaja. Ovo što smo vidjeli, to su pseudo-događaje. Zašto? Da se prikrije politička supstancija koje nema. Pa zato se oni skrivaju iza čača. Pa onda reče onda su se natjecali ko će biti bolje dite čači. I tako dalje. Dakle, vidi se nemoć, vidi se ta proizvodnja pristanka, to je stara tema koja je poznata još početkom 20. stoljeća iz knjige Waltera Lippmana Javno mnijenje, proizvodnja pristanka. Chomsky je to samo razradio, a onda su ova PR bojna, otkad je ta PR bojna došla na scenu, više politike nema. Politika je prazna, to je politika imidža i tu ću sad stati. Hvala. Gospođo Markić, dajte nam molim vas prokomentirajte malo odnos Zorana Milanovića i Kolinde Grabar-Kitarović, odnosno odnos njihovih kampanja. Mislite li da su oni možda iznenađeni jedno i drugo, odnosno njihovi timovi sa situacijom da se ne bore direktno jedno protiv drugog, što su možda očekivali, nego imaju tu i druge ozbiljnije zapravo kandidate za drugi krug, kojima ankete čak daju prednost ukoliko budu zajedno s njima u drugom krugu. Kako komentirate taj odnos i nastavno odmah na to,
s obzirom da se u pozadini zapravo predsjedničkih izbora uvijek krije taj međustranački sukob. Kako vidite taj odnos HDZ-SDP prije parlamentarnih izbora koji nam dolaze? Pa, ja mislim da je sigurno da ovi izbori su bitni za unutarstranačke izbore koji su trebali bi biti uskoro pred članovima HDZ-a i za koje smatram da su u ovom trenutku izuzetno bitni za vodstvo HDZ-a, a onda i za cijelu Hrvatsku, i parlamentarnih izbora koji su pred nama. Dakle, trebali bi biti unutarstranački izbori u HDZ-u u 3. mjesecu i trebali bi biti u 10. mjesecu parlamentarni izbori. Mislim da ono za što smo se mi kao udruga i zalagali, u 2 navrata smo pokušali promijeniti izborni zakon. Kao što znate, ta promjena izbornog zakona ne bi samo dovela do promjene načina biranja na parlamentarnim izborima, ona bi kao svoj nužni efekt imala demokratizaciju stranaka. Ta demokratizacija stranaka do nje bi moralo doći, jer je toga što taj jedan čovjek koji sada odlučuje u jednoj ili drugoj stranci bi se morao prilagoditi promjeni, odnosno većem odlučivanju građana na izborima, odnosno mogućnosti građana da odabiru ko su oni koji će biti na prvim mjestima, koji će prvi ulaziti u Hrvatski sabor. Dakle, zaustavljanjem tog procesa demokratizacije izbornog sustava u Hrvatskoj, zaustavljen je proces demokratizacije stranaka. I mi danas rezultate toga gledamo. Ovi izbori, kada govorimo i o desnom i o lijevom spektru, ja uvijek govorim o desnom i lijevom, ali da nam je lakše nekako komunicirati, de facto ovi birači, ovi kandidati koji su na desnom centru i ovi koji su na lijevom, oni bi svi u demokratiziranim strankama i u većoj razini demokracije bili na unutarstranačkim izborima. Oni bi se lijepo kandidirali, dakle ja ne zagovaram dvostranački sustav, ali ako govorimo sada o tome kako se ti ljudi pozicioniraju, u principu to bi se unutar demokratske stranke bi se profilirali, raspravljali, debatirali i onda bi mi dobili već isfiltrirane kandidate, ne bi morali sudjelovati u svim tim mogućim prljavim, niskim, ovakvim i onakvim igrama kako mi danas svjedočimo i koje na neki način spamaju cijeli naš sada prostor. Dakle, i u tom smislu sam onda razmišljam i o HDZ-u i o SDP-u i mislim da su i vodeća kandidatkinja desnog centra i vodeći kandidat lijevog, mislim da su iznenađeni razvojem događaja, konkurencijom kojim se unatoč svim nastojanjima da nema konkurencije pojavila. Ja sam uvijek zagovornik konkurencije u svemu, u poslovnom životu, u civilnom društvu, u politici, jer mislim da konkurencija je takva nas potiče da budemo kvalitetniji, da se natječemo za birače u ovom slučaju. I mislim da su ovi izbori, potpuno se slažem, njihov nivo, dakle kakav je, ali mislim da su oni u stvari prilično sada neizvjesni. Mislim, bez obzira, svi mi čitamo ankete koje mogu i ne moraju biti namještene, čitamo društvene mreže koje mogu biti odraz i ne moraju biti odraz toga što ljudi misle, slušamo analitičare, ali u principu mi ne znamo kakav će biti ishod ovih izbora. Dakle, čak ne znamo niti tko će ući u drugi krug. Gospodine Banac, recite mi ukoliko se nastavi ovaj trend niske izlaznosti koji svjedočimo zapravo u svim proteklim dosadašnjim izborima, što mislite kome će to najviše koristiti, a kome će to najviše zapravo biti najviše odmoći? Ove situacije idu u pravcu traženja van ustavnih rješenja. I to je zapravo najcrniji scenarij koji ja mogu zamisliti. Jer demokracija je vrlo nježna stvar. Ne možete je siliti, ne možete je varati, ne možete je na razne načine kompromitirati. Obično se danas govori o nekakvoj opasnosti takozvanog populizma. Tu ima mnogo nesporazuma i ne bih sada ulazio u jednu raspravu o tome što je stvarno na djelu, što nije. Ali činjenica jest da kako kažu, poslije činjeničnom društvu u kojem živimo, apsolutno sve ide. Evo jedan mali primjer iz ove naše kampanje. Jutro sam na portalu Šumanove fondacije našao izvješće o predsjedničkim izborima, prvi krug, i
pod naslovom Outgoing President Kolinda Grabar-Kitarović stands for re-election in Croatia. Dakle, ona se natječe za ponovni izbor u Hrvatskoj i poredani su svi kandidati. Među ostalima imamo i kandidata Milana Bandića i onda imate biografiju stvarnog Milana Bandića. Oni se ne snalaze. Dakle, to je samo jedan primjer kako možda u najboljim namjerama možete dobiti jedno potpuno ridikulozan odgovor. Moramo insistirati na istini, provjeravanju činjenica, zaštiti demokracije od onih koji jednostavno podrivaju demokraciju u smislu traženja njezinih slabih točaka, njih naravno ima, i nudeći umjesto toga jednu vrstu pola-diktature. To moramo na svaki način izbjeći jer mi još nismo odgojili generacije koje su živjele u slobodi. Prema tome, vrlo smo vulnerabilni što se tiče same demokracije. Hvala. Gospodine Milavdović, naišao sam na jedan tekst na jednom portalu gdje sam pročitao vašu izjavu prilikom kandidiranja, odnosno najave gospodina Škore da će se kandidirati, da je on osmišljeni projekt. Što ste time htjeli reći, odnosno što mislite za koga je osmišljen ili možda još bolje protiv koga je osmišljen? Pa mislim da je on osmišljen projekt za sebe. Znači, projekt za sebe, a po sebi, za sebe, ozasebica i posebica. Ali da je dio te priče koja se referira na HDZ je i u tom smislu HDZ možda igra sigurno igra na dva kandidata, pa tko uspije. Ali tu bih stao. Ono što je bitno reći da su moguće različite kombinacije i da su mogući crni labudovi. I u Slobodnoj Dalmaciji se napravljeno jednu analitiku crnih labudova. Na primjer, tko je komu crni labud, mislim da se zove Cygnus atratus. Peštija je jedna fina koja živi tamo preko bara. I ona se pojavila i živi u Zoroškom i zalutala je u HDZ. Sad zamislite situaciju da netko izgubi izbore i okrivi Peštiju. Peštija kaže što sam ja kriva. I tako u tom smislu su mogući ovi crni labudovi. Zoran Milanović je sam sebi crni labud, jer karakter je takav škorpionski, kao što sam ja, kako razumijem, da je sam sebi crni labud. Andrej Plenković je crni labud gospođe Kolindi Grabar-Kitarović, jer se on pojavljuje kao glasnogovornik i ispada da su njemu važniji ovi izbori nego njoj, u smislu političkog preživljavanja, na tragu ovoga hodograma, šta će se dogoditi. Škori je crni labud Kola Pušić, s obzirom na izvansistemske priče, tko još ostaje u igri. To je to uglavnom. I to je to uglavnom. Plenković se pojavljuje u toj cijeloj priči kao glasnogovornik Kolindin, kao kandidat iz Sjene, kao glasnogovornik Vlade Republike Hrvatske, kao vodeći politički analitičar, kao onaj koji preko svojih kanala uređuje informativni program HTV-a, šta još kao Pupovčev glasnogovornik, čitav niz uloga, ja to više ne mogu pratiti, ja sam se pogubio, meni treba GPS. Ja sam Ivan Drobić, ja postavljam pitanje gospodinu Masiću. Samo da mikrofon. Postavljam pitanje vama, gospodinu Masiću. Da li vi smatrate da mi po Lovri, Kuščeviću, Gerberu, Plenkoviću, koji nas je proglasio nepismenima, trebamo dati aktualnoj predsjednici koja je na tu prevaru i na tu bezobraznost šutila i nije se apsolutno nigdje javila svezi toga, potporu na ovim predsjedničkim izborima. Ima još jedna stvar, a to je, sjećate se njezinog savjetnika Matu Radevića, tako da su Radevića i Radevića. Kad su tu bile prijetnje od tajnih službi
takvog nešto kad bi se dogodilo, a to je se ovdje brujilo u javnosti, u demokracijama s one strane Karavanki, da bi se predsjednica svoj ured gore na brijegu trebala maknuti od onoga. To je nešto nezapamćeno da se tako može apsolutno dogoditi. Ja znam da smo mi mlada demokracija, koja je neko od vas ovdje spomenuo da još nemamo ni generaciju koja je sazrela u demokraciji, ali Hvala, pitanje je jasno, evo, gospođa Matić. Tu procjenu o tome da li predsjednica Grabar-Kitarović zaslužuje vaš glas, vi ste već očito donijeli, a ja je prepuštam vama. Mi smo kao udruga odlučili da mi nećemo za ove izbore dati preporuku između, imamo 3 kandidata, mi nemamo nikakve sumnje oko toga da kandidat kojeg mi ne želimo nikako vidjeti, niti mi, niti naši suradnici, niti volonteri, na Pantovčaku je gospodin Milanović. Između gospodina Škore i gospođe Grabar-Kitarović mi smo odlučili da nećemo davati nikakvu preporuku, već da ćemo ljude poticati da iziđu na izbore i da glasaju ili za njega ili za nju. Dakle, ja razumijem vaše teze, postoje ljudi koji imaju drugačije mišljenje o tome što je poželjan ishod ovih izbora i mi i jedne i druge te ljude poštujemo i iz našeg iskustva oni žele Hrvatskoj dobro. Dakle, bilo kakvo sada odabiranje s naše strane, mi smatramo da nije pošteno, jer bi mi onda kao udruga na sebe preuzeli govoriti u ime svih, a ne možemo govoriti u ime svih. Imam jedno pitanje za gospodina Danca. U svom prvom odgovoru ste zapravo, kada ste komentirali jučerašnje sučeljavanje, spomenuli da se vrlo malo prostora pridalo vanjskoj politici, ali ono što je bilo vezano uz uzak krug zemalja koji ne čine zapravo glavninu hrvatske vanjske politike. Pa evo, što vi smatrate, ko bi trebali biti, tko jesu najvažniji hrvatski vanjsko-politički partneri, kako naši predsjednici do sada su vodili tu vanjsku politiku i što mislite o približavanju Hrvatske višegradskoj skupini? Ima više pitanja. Da ste mi ovo pitanje postavili prije možda godinu dana, ja bih bez ikakvog oklijevanja rekao na SAD u prvom redu. Međutim, mnogo toga se dogodilo kroz ovu proteklu godinu, što je stvorilo veliku sumnju u kapacitet trenutnog američkog vodstva da održi svoja obećanja svojim saveznicima. Vi ne možete godinama i godinama surađivati s Kurdima u Siriji i drugdje i onda ih ostaviti na cjedilu pred njihovim najgorim neprijateljima. Vi ne možete Ukrajinu, koja je ugrožena od Rusije, upotrebljavati na jedan do te mjere podmukli i niski način za unutar-američku politiku. To je stvoreno ne samo kod nas, premda se to ne primjećuju u javnim diskusijama, nego u cijelom svijetu gdje mnogi računaju na američku pomoć kada je pitanje sigurnosti ugroženo, mogu li očekivati tu pomoć u datim okolnostima. U međuvremenu, kad postoji prazan prostor, uvijek ga neko ispuni. Rusija vodi više ratova u ovom trenutku, neki od njih mi uopće ne primjećujemo. U Libiji, na primjer, gdje njihovi sateliti nisu tako daleko od zauzimanja Tripolija. Da ne govorimo o pritiscima s ruske strane u ovom dijelu svijeta. Tome nije bilo niti jedne riječi. Ova kolumna koju je u subotu napisao gospodin Ristić u Večernjem listu, vezano uz kandidata Škoru, je alarmantna. Tome niko ništa ne govori. Gdje su ti ruski plinovodi, naftovodi i tako dalje u ovom dijelu svijeta, uostalom u samoj Hrvatskoj. Što se Višegradske skupine tiče, ona po mnogo čemu jest naš prirodni saveznik. Međutim, Višegradska skupina nije do te mjere jedinstvena koliko mi mislimo. U Višegradskoj skupini ima više tendencije. Na primjer, Poljska je zemlja koja jasno govori što bi trebala biti neka relacija prema našoj vanjskoj politici i u jednom dijelu svog mandata Kolinda Grabar-Kitarović je slijedila taj model. Nije ona izmislila tri mora. To je ona jednostavno uzela iz jednog američko-polskog strateškog dokumenta. Pa je onda to proširila, vjerojatno opet na američku sugestiju prema
Crnom moru. Od kome gospodin Milanović zna mnogo, kao što ste jučer čuli. Ono što se predložilo Poljskoj, dakle, energetska neovisnost u smislu novog LNG centra, koji je već izgrađen u Poljskoj, ponuđen je nama. Jesmo li ga mi izgradili? Nismo. Zašto? Ja mislim da je odgovor vrlo jasan. Zbog toga što postoje vrlo jaki utjecaji koji ne žele da se taj LNG stvori. Osim toga, samo jedna mala bilješka. Juče u ovim raspravama bilo je do te mjere mnogo antizapadnjaštva, anti-NATO sentimenta, da je to stvarno zabrinjavajuće. Tako da tu djeluju utjecaji koji jednostavno nisu dobri za Hrvatsku, ne mogu biti dobri. Mi to znamo u svojoj duši, da iz Moskve nećemo nikada dobiti jedno odgovarajuće savezništvo. Ali okrenimo se još prema drugom jednom aspektu Višegradske skupine. Ima mnogih kod nas koji imaju mnogo toga lijepog reći za gospodina, za mađarskog premijera Orbana. Ali ne pada im na pamet da Orban poteže razna krajnje neprihvatljiva pitanja. Recimo, i on se ubacio u ukrajinsku igru, tražeći jedan dio ukrajinskog teritorija, što naravno pomaže Rusima, koji jesu njegovi veliki prijatelji. On također vodi jednu posebnu igru sa Srbijom. Te veze koje mi uopće ne pratimo i ne razumijemo, govore o jednom posebnom odnosu između Budimpešte i Beograda. Sijarto, ministar vanjskih poslova Mađarske, bio je na onom velikom proljetnom zboru u Beogradu, gdje je na veliko iznenađenje publike govorio vrlo lijepim srpskim jezikom o vjekovnom prijateljstvu između Mađarske i Srbije. Kakve su tu posljedice za nas, mi tek možemo nagađati. Dakle, pitanje savezništva je pitanje međusobne koristi. Ako se to ne može uspostaviti, posve je sporedno o kome govorimo. Naravno, idealno bi bilo imati prijateljstvo na svim granicama Hrvatske. Mi to u ovom trenutku nemamo iz više razloga. Neka su opravdana, neka nisu opravdana. Ali mislim da utjecaj Srbije, koji je pod Vučićem, nam po mnogo čemu pogubniji nego pod Miloševićem, može se osporiti samo ako stvaramo savezništva sa drugima u prostoru bivše Jugoslavije, općenito na prostoru Balkana. Mi moramo imati onakve odnose, recimo s Albanijom, recimo s Kosovom i tako dalje, koji su postigli Slovenci, kojima to uopće nije prioritet. Nama jest, a mi to ne radimo. Mi stavljamo ljude koji nisu apsolutno sposobni voditi jednu vanjsku politiku u tim sredinama, koji odbijaju te ljude, koji stvaraju probleme pri davanju viza i tako dalje. Mislim, previše sam govorio, ali hoću reći, to su pitanja koje moramo postaviti, a ne ovo ludovanje, da tako kažem, od našeg ministra vanjskih poslova i njegovog šefa, koji govore samo o tome da će Hrvatska 6 mjeseci biti, ne znam se uopće što. I što nam to donosi? Ja ne vidim nikakve koristi. Jer znamo da postoje članice Europske unije koji su rekli to nama ne treba, preskočite nas. Dobije se dakle ništa.